Dotrajali prozori, stara rasvjetna tijela, zastarjeli sustav grijanja. Osim lošeg vizualnog dojma, takvo stanje školama donosi i ogromne račune. Ova dva objekta doista, rekla bih, vape za energetskom obnovom. Sada se nalaze u energetskom razredu D, a planirani energetski razred nakon obnove trebao bi biti zapravo A. Tako će Srednja medicinska i obrtnička škola u sljedeće dvije godine dobiti novo krovište, vanjsku stolariju, fasadu, moderna rasvjetna tijela i novi sustav grijanja. Nama je to od velike važnosti, zaista, s obzirom da je ova škola poprilično stara i da nam je stolarija već dotrajala, mislim da je došao konačno red da se ove naše dvije škole obnove. U svakom slučaju, to je nešto što će svakako olakšati, dodatno osigurati i oplemeniti prostor u kojem djeluju učenici i djelatnici obrtničke škole Slavonski Brod. Prije svega moramo istaknuti važnost svih onih ušteda koje će se nakon obnove ovih dijelom i prilično starih prostora postići. Prema dosadašnjem iskustvu ističu u županiji, očekuju se uštede i do 80%, a jednako toliko smanjit će se i emisije CO2. Ta energetska obnova, osim one učinkovitosti koju će nam donijeti, naravno i ljepšeg izgleda, nadamo se da ćemo uspjeti u cijelom tom procesu, odnosno mislim da dvije godine traje sam projekt, da ćemo uspjeti i dograditi taj treći kat, jer znamo da kada se krov jednom napravi, više se ne smije dirati. Mi smo kapacitetima limitirani, evo koristimo i dvoranu obrtničke škole. Ono što moram reći, naš osnivač je opet prepoznao potrebu da i ove dvije škole koje izrazito blisko i usko surađuju, koje su tu smještene jedna uz drugu, koje su u užem središtu grada Slavonskog Broda, trebaju ući u tu priču energetskih obnova. Na tome smo i na svojoj potpori neizmjerno zahvalni. Projekt energetske obnove ovih dviju škola vrijedan je više od 7.600.000 kuna. Veći je dio sufinanciran sredstvima Europske unije. U okviru ovih sredstava planirana je realizacija više projektnih aktivnosti, od financiranja projektne dokumentacije do aktivnosti promidžbe informiranja, aktivnosti upravljanja projektom i administracije, izvođenja radova pa do zapravo onog energetskog pregleda i izrade energetskog certifikata nakon same energetske obnove. Ova dva projekta sastavni su dio trećeg ciklusa energetske obnove škola na području županije, koji smo priredili završetkom 2018. godine, ukupne vrijednosti gotovo 39 milijuna kuna, a ona sredstva koja se nadamo da ćemo realizirati, dakle bespovratna sredstva, su negdje oko 23 milijuna kuna. Ušteđeni novac, najavljuju u županiji, rasporedit će se na daljnje unapređenje uvjeta rada, kvalitetu nastave te stručno usavršavanje nastavnog osoblja.